izrazito gadna je podmukla bolest, ima jako puno uzroka i svaki uzrok ima svoju prognozu. Znači neki se ne mogu de facto liječiti, a neki se jako lako liječe. I laseri su glavna podrška u liječenju rozacija, isto moja krema Senzio No. 1 užasno puno pomaže. No odnedavno imamo novo oružje, to su egzosomi, molekule s kojima stanice priča, nema jak protupalni efekt. Ovo je rezultat egzosoma, samo jedan tretman, slikamo prije i nakon tretmana gdje slijedi značajno povlačenje crvenila. Sad ću vam pokazati nešto još bitnije. Slikano prije tretmana i nakon tretmana. Znači, egzosomi su smanjili značajno količinu kapilara, što je, vidite, velika guštoća kapilara, a ovo je slikano nakon tretmana, nakon svega jednog tretmana. I ovo je najbolji dokaz zašto su egzosomi spas i nova nada za liječenje rozacije. Znači, samo sa jednim tretmanom, gdje smo klinili upali kapilare. Stoga mogu svima preporučiti sa povjeren egzosome za liječenje rozacije.